Hvala što ste prihvatili poziv Hrvatsko-bugarskog društva i Društva hrvatskih književnika biti prisutni na ovoj tribini. Hvala što ste se odazvali tako velikom broju. Posebno želim pozdraviti kulturnog atašea bugarske ambasade gospodina Naskalova. U toj tribini će govoriti profesor Zvonimir Šeparović, predsjednik Hrvatskog žrtvoslovnog društva, gospodin Ante Beljuk, upravitelj Filozofskog informativnog centra i gospođa Dijana Glasnova, dopisnica Bugarskog dnevnog lista Telegraf. Prije da dam riječ gospodinu Šeparoviću, ja bih samo par riječi kao uvodne vezano u toj tribini. Postala je tradicija u zadnje vrijeme, pogotovo u ovom prostoru, u suradnji s Društvom hrvatskih književnika, jedna primjerena suradnja Bugarske i Hrvatske na polju kulture izdavalaštva, koje nažalost u zadnje vrijeme je bilo pogotovo u riječnom sustavu i itekako zanemareno. U tom kontekstu imamo neke tribine u koje predstavljamo takozvana književna gostoprimnica u kojoj predstavljamo bugarske pisce u ovom prostoru hrvatske javnosti, a isto tako u Sofiji na isti način se prezentiraju hrvatski književnici. Što se tiče djelatnosti Hrvatskog bugarskog društva unaprijediti i poticati prijateljstvo između dvaju naroda i države, mi u svakom slučaju smatramo da činimo dovoljno da te odnose se vrate na ovom nivou koji su bili prije drugog svjetskog rata. U tom kontekstu 1.6. u Europskom domu smo izdali jednu knjigu Ratnici milosrđa, autorice Dijane Glasnove, koja je izazvala veliku pozornost iz razloga što u toj krizi su prikazane neke stvari koje jugoslovenska historiografija je bila 100% iskrivila, dala jednu drugačiju sliku kako se dogodilo bugarske armije u završnoj operaciji drugog svjetskog rata, tako i ove tople ljudske odnose između Bugara i Hrvata koji su bili patnici u tom ratnom sukobu. Današnja tema je odabrana slijediti toj trak uz želji da odamo priznanje, odnosno pijetet prema tih 13-ica Hrvata, časnici bugarske vojske koji su poginuli, odnosno bili su ubijeni 10.10.1944. godine, navršavaju se 65 godina, no nije samo to cilj evocirati uspomenu na njih, nego i potaknuti instituciju u jednoj i drugoj državi da konačno pokrenu to pitanje, vide u čemu se radi i što je ko napravio. No, ja neću duljiti, ja bih molio profesora Šeparovića da uzme riječ. Hvala vam lijepa. Dobar dan želim svima. Gospođo Glasnova, gospodine veleposlaniče. Ovo je vrlo posebna promocija. Vrlo izuzetan događaj. Bugarska u Zagrebu. Bugari i Hrvati u Drugom svjetskom ratu. O tome se malo zna, o tome se pogrešno zna, o tome se nastojalo prikriti istinu. Mi smo, zahvaljujući ovoj dami, ovoj gospođi, ovoj dragoj osobi, prije nekoliko godina, točno 2007. godine, na 4. Hrvatskom žrtvoslovnom kongresu, ja sam je zamolio da dođe, nakon što sam saznao da ima ideja o stradanjima Hrvata u Drugom svjetskom ratu, na kraju Drugog svjetskog rata, ona je došla i izložila svoj referat koji je tiskan u knjizi o žrtvama u ratu i u miru, zbornih radova 4. Hrvatskog žrtvoslovnog kongresa. Ona se nije na tome zaustavila. Krenula je dalje, pojačala je cijelu stvar i napisala je knjigu, sjajnu knjigu, potresnu knjigu, knjigu dokumenata, svjedočanstava, Ratnici milosrđa. I to mi, Hrvati, usred Zagreba, imamo sreću doživjeti da postoje tako plemeniti ljudi, da se bave našim ljudima,
našom povješću, koja je opće ljudska, i da nađu načina istraživati tamo gdje su naši ljudi stradali. Zato moramo biti zahvalni gospođi Dijani Glasnovoj za ove dokumente i ovaj referat na kongresu i ovu knjigu koja to iscrpno onda obrađuje. Zahvaljujući njoj i organizatorima, hvala i Hrvatsko-Bugarskom društvu i Društvu hrvatskih književnika, mi danas obilježavamo 65. obljetnicu tragične pogibije 13 Hrvata, dočasnika bugarske vojske, gospodo. Vojske Vojne akademije njegove veličanstva Borisa III. Cara Bugara, tako glasi naslov referata kojeg je podnijela naša gospođa Glasna. A da ona nije kod toga neki otuđeni subjekt koji samo lista po papirima pa kad nešto nađe onda to objavi, ona to radi sa emocijama, ali ne tako da bi to zamutilo istinu i sliku o stvarnosti kojom se ona bavi. Njezin je pristup u referatu koji je nama podnijela, ovdje je nekoliko članova koji su bili na našem kongresu, ona ovako počinje nužni uvod da se zna i ne zaboravi. Bugarsko-hrvatsko prijateljstvo ima stoljetne korijene i tradiciju. Želim spomenuti sudjelovanje hrvatskih dragovoljaca, veliku moralnu podršku, a i dobrovoljne donacije Hrvata u Bugarskoj i Bugarima u Bugarsko-srpskom ratu 1885. godine. Zahvalnost bugarskog naroda izražava se u listu Trnavski ustav u siječnju 1886. Osjećamo te godine, znamo to vrijeme, to je postilirsko ili još ilirsko vrijeme. Naveden list u ime mog naroda obećava, Bugari će zabilježiti u svom sjećanju jedan dug prema braći Hrvatima. Ja tako volim ovaj tekst. Ispisao sam ga i objavit ću ga. Mi, Bugari, ćemo biti najsretniji tada kada nas trenutak pozove da im se odužimo za žrtve koje su dali za našu slobodu, a koju mi želimo i da oni izbore za svoju Hrvatsku. Sličnost, patnje hrvatskog i bugarskog naroda je prezentna, ona je tu i oni koji su remetili naše krugove i naš mir su bili između nas, ali i oni daleko izvan, oni u Londonu i Parizu i drugdje, po čemu je car Boris III. Tako vješto igrao između Njemačke, između Berlina i Londona i spasio zapravo zemlju. Osim što su ih gađali 44. bombardirali, a bombardirali su i Zadar, kao što znate, iz vrlo strateških razloga, kako su oni govorili. No, Bugarska se u velikoj mjeri održala i očuvala svoj identitet i svoj status države. I Bugari nisu zaboravili svoj dug i obećanje. U tragičnom svibnju 45. godine pomogli su, koliko je to bilo moguće, spašavali su hrvatske živote kako su mogli. Nije im bilo lako jer su bili s Tolbuhinom koji im je prodro u zemlju, okupirao sa Crvenom armijom, krenuo s njima prema Berlinu, preko Beograda i preko Budimpešte, preko Mađarske prema Austriji. I onda je, naravno, to bila jedna vojska koja je međutim imala svoj etos i svoj poseban stav. Bugarsko-hrvatsko prijateljstvo bilo je potpuno nepoželjno u Titovoj Jugoslaviji, kaže Dijana. A priče o prijateljstvu između carevine Bugarske i NDH su bile najsigurnija propusnica za Goli otok. To je publicistička snažna rečenica poznavatelja naših prilika, jer znamo što se događalo
na Blajburgu poslije toga i sve do današnjih dana. Ona navodi da je 1200 vrtlara Bugara vješti u vrtlarenju i s ružama su znali postupati i još uvijek znaju. Ali 1200 ih je bilo 42. godine u Hrvatskoj. Kasnije je ostalo samo jedna trećina od toga bugarskih vrtlara u Hrvatskoj. Nisu samo ovi primjeri iz kraja 19. stoljeća koji dokazuju bliskost naša dva naroda i dvije države. Zanimljiva je povezanost Dubrovnika koji zapravo kod problematične državnosti Hrvatske stalno u nekom savezu, stalno u nekoj podređenosti, pakta konventa i sve drugo što je slijedilo, Dubrovnik zapravo ima dio hrvatske državnosti i sjajno je predstavlja prema Bugarima. Tako će 1230. bugarski car Ivan Arsen II. Dati dopuštenje dubrovačkim trgovcima, Dubrovčani su bili poznati trgovci i diplomate, i dao im je povlasticu da slobodno trguju u tom prostoru. 1253. to je 13. stoljeće, to je vrijeme kad je donesen Korčulanski statut, prvi među Slavenima i ovom prostoru, i uskoro će biti donesen Dubrovački statut, biser i pravne misli, sjajnog uređenja tih lokaliteta Korčule, Dubrovnika, otoka, Para i drugih. Te 1253. sklopljen je sporazum između Dubrovnika, koji je, sjetimo se, među prvima priznao postojanje opstojnost Sjedinjenih Američkih Država, kad je došlo za to vrijeme. Ali tada, u 13. stoljeću, Dubrovčani imaju jednu vrstu savezništva u bugarsko-srpskom ratu sa Stefanom Urošom I. Stavljaju se na pravu stranu. Možemo zaboraviti za čas Tomislava i Simeona, koji su malo bili zaratili u dalekom 10. stoljeću, ali to su iskoristili Srbi. No, sve ostalo je zapravo uvijek suradnja, prijateljstvo, podrška ili jednog segmenta ili cijele Hrvatske prema Bugarskoj. Kulturni djelatnici, Rački, Strossmayer, preuzimaju ideju nacionalne obnove. Oni pružaju ruku Bugarima i predstavljaju bugarski nacionalno-oslobodilački pokret u svojoj sredini. On postaje primjer i za nas. Nama trebao oslobodilački pokret, nacionalno-oslobodilački pokret. Rački je posebno pažljiv prema Bugarima. Fasciniran je njima, piše povijest Hrvatske. Ta knjiga Povijest Hrvatske je prije 10 godina prevedena na bugarski i objavljena u Bugarskoj i predstavlja vrijedan dokument. Bugari će cijeniti Račkoga, tog velikog Hrvata, zanimljivog povjesničara, koji će onda dobiti priznanje tako da će mu Bugarska akademija postaviti poprsje u svojoj akademiji u Sofiji. Ova knjiga Ratnici milosrđa je posebna. I u toj knjizi i u referatu na Zagrebačkom kongresu Dijana Glasnova se bavi vezama Bugarske i Hrvatske, istražuje bugarske vojske prema hrvatskim vojnicima i civilima pri kraju Drugog svjetskog rata, dotiče se zbivanja blajburgske tragedije. Ovdje je i gospodin Brajdić i gospodin Zorić su prisutni u ovoj knjizi, koja je dokumentarna knjiga koja govori o užasnoj tragediji hrvatskog naroda na Blajburgu i poslije, gdje su rubno prisutni Bugari pod zapovjedništvom Tolbuhina i drugih s istoka, ali u jednom mirnom odnosu
u kojem ovako ocjenjuje naša autorica taj odnos. U svibnju 45. Bugari su bili svjedoci neviđene osvete i likvidacije hrvatskih zarobljenika. Kao vojska se nisu mogli organizirano umiješati, misli na Bugare, i spriječiti zločin, ali mogli su postupati prema savjesti i viđenom na terenu. Oni najhrabriji nisu ispunjavali zapovjedi maršala Torbuhina i pomagali su zarobljenim Hrvatima. Nisu ispunjavali svoju vojničku dužnost. Ispunjavali su Božju poruku spasiti život bližnjega svoga. Tako naša autorica govori o ulozi Bugara, braće Bugara, na kraju Drugog svjetskog rata, na rubu one države i Austrije, na Dravogradu, Mariboru, Budimpešti, Međimurju i tako dalje. Tu su prikazani i životi naših mornara koji se pate, koji su bili u jednoj posebnoj misiji na moru u Bugarskoj i radili su svoje, ostavili su odličan dojam, ili kako naša autorica kaže, ona istražuje dokumente Hrvatske i Bugarske, razgovara s ljudima, prikuplja izjave svjedoka i sudionika prošlih zbivanja, otkriva pojedinačne teške sudbine, pokazuje humanost na djelu i toplinu ljudskog srca i solidarnosti ljudi u nevolji. Iz svega toga izbija pozitivan ljudski stav autorice koja je svim ovim svojim istraživanjima pokazala prvo da je ona ozbiljan javni djelatnik, povjesničarka i istražiteljica ljudskih sudbina u kaosu ratova na ovim prostorima. Njezina je riječ kaos ratova, to je točno. Drugo, dokazuje da su Hrvati i Bugari imali pozitivan prijateljski odnos u dalekoj i najnovijoj povijesti. I treće, da imamo autoricu koja je izrasla u viktimologa, u žrtvoslovku međunarodnog značenja reputacije, koja se bavi pravim žrtvoslovnim temama u rodnoj Bugarskoj, ali i u ovim našim prostorima. Ona je na Kongresu u Zagrebu objavila tužnu spoznaju do koje je došla svojim istraživanjima, da su njih 13 hrvatskih časnika u pratnji jugoslavenske OZNE, neki kapetan Toza Čikovanjić i neki major glumac iz Beograda, oni su 23. rujna, dokazuje bjelodano naša autorica, 23. rujna 1944. godine odvedeni iz Bugarske u Srbiju, ne izručeni od Bugarske, već odvedeni od OZNE iz Bugarske prema granici Srbije i Makedonije u Srbiju u nepoznatom smjeru, te im se od tada gubi svaki trag. Zaključuje da su svi hrvatski časnici po dolasku u Pirot streljani i pokopani, ali im se ne zna za grob. Bilo ih je 13, bili su mladi, bili su omiljeni svojim bugarskim kolegama. Ubili su ih Srbi, komunisti, oznaši, odmah nakon prelaza bugarsko-jugoslavenske granice. Bugari pamte Hrvate kao trudoljubive, kaže naša autorica, skromne, veoma inteligentne, marljive i uporne, a posebno po njihovoj ljubavi prema svojoj domovini. Dojmila ih je Bugare i njihova privrženost vjeri. Posebno je potresno svjedočanstvo u epilogu ove knjige koje pokazuje da jedna gospođa Zdenka Grdović iz Zadra sa bedemom ljubavi pokušava spasiti svoga sina koji se nalazi u Bugarskoj i izvla u JNA, pa ga spašava i tu je vrlo značajna uloga cijele ove naše akcije bedem ljubavi preko Sofije. I da, ona se upoznaje sa jednom osobom, jedna osoba koja je tako reći slučajni namjernik, pomaže tako reći nepoznatim, ali prepoznaju njima da su u nevolji i daje im sredstva
hrani ih, smjesti ih, a sama je teško bolesna i bez sredstava i tako od raka i tako dalje. Ovu sekvencu, ovaj epilog, naša autorica povezuje sa Bedemom ljubavi koji je odigrao fenomenalnu ulogu. To je žensko pismo. To je na našem domovinskom ratu bilo ono veliko što se je dogodilo. Tu treba reći da ona citira, nije joj moglo promaći jako gost i prijatelj u ovoj zemlji, ono što je Vlado Gotovac tada poručio vojnicima slavne, sramotne, strašne, JNA, i kad bih trebao birati da li ću s vama umrijeti ili s ovim strašilima živjeti, izabrao bih smrt. To je čuvena njegova Filipika. Umrijeće u pustoši svog mrtvog srca. To citira i naša autorica. A završava svoju knjigu tako da doslovno to glasi ovako. Različita mjesta, različito vrijeme i jednaka svjetlost u mraku tragičnih događaja. Svjetlost ljubavi i milosrđa koju duboko u sebi nose naša dva naroda. Svjetlost ljubavi i milosrđa koju duboko u sebi nose naša dva naroda. Dva naroda koja nadahnjuju moju vjeru u dobro i u čovjeka. To je taj humanizam naše autorice. Budimo sretni da je imamo u Hrvatskoj i da se primila ovoga velikoga, važnog posla. Hrvatsko žrtvoslovno društvo i ja osobno u veljači mjesecu, kada budemo imali novog predsjednika, predložit ću da gospođa Dijana Glasnova dobije visoko odlikovanje za značajan doprinos jačanju ljubavi, prijateljstva, razumijevanja između dva naroda, bratskih naroda, Bugarskog i Hrvatskog. Hvala. Hvala profesoru Šeparoviću. Ja bih zamolio sada gospodin Anton Belja da uključi. Gospodine poslaniče, gospođo Glasnova, dame i gospodo, ja ću u svom izlaganju osvrnuti se na ono što su svjedoci iz 45. rekli o onome što su bugarski vojnici napravili da spašavaju Hrvate u nemogućim okolnostima sredinom svibnja 45. godine u Sloveniji i u Austriji, u južnim dijelovima Austrije. Iako su bili u sastavu i pod komandom Sovjetske armije, Crvene armije, oni su bili jedini koji su nastojali Hrvatima u nemogućim okolnostima bar pomoći koliko se u tim okolnostima moglo pomoći, što kod drugih, pogotovo Engleza i Amerikanaca, nije bio slučaj, a i drugih zapadnih saveznika. Pa ću sad pročitati što o tome kažu dvojica od ključnih pregovarača sa suprotnih strana iz toga vremena. Jedan je Daniel Crljen, koji je pregovarao u ime hrvatske vlade o predaji hrvatske vojske i civila na Bleiburgu. I njegovu razgovoru sa zapovjednicima bugarskim od 11. svibnja. I drugo što je o tome napisao, ovo je objavljeno u Hrvatskoj reviji iz prosinca 1966. Što je o tome napisao Milan Basta, koji je pregovarao 14. svibnja u ime Titovih partizana, također na Bleiburgu, o predaji hrvatske vojske i ono što je on rekao o odnosu Bugara u to vrijeme i na tim prostorima prema Hrvatima, ali i prema Titovim armijama.
I na kraju jedno malo svjedočanstvo kako su obični ljudi iz toga vremena, obični bugarski vojnici, nastojali u nemogućim okolnostima spasiti bar živote Pržinaca. Evo što kaže Crljen u svom dnevniku od 11. svibnja. Svanuo je novi dan, u zapovjedništvo je opet došao isti bugarski časnik da nas prati na urečenu trojnu konferenciju. Iako je vrlo diskretan i zatvoren, daje nam ipak dragocjene sugestije. Ako idemo ravno prema Dravogradu, bit ćemo zaustavljeni jer bugarska vojska ima takav nalog. Ako skrenemo lijevo preko Drvenog mosta prema Blajburgu i mimoiđemo Dravograd, bugarska nas vojska po njegovom mišljenju neće progoniti. Na konferenciji naravno moramo ići kad je već bila urečena. Vojničko je vodstvo zaključilo da idemo general Servaci i ja, nakon što je general Tomašević otklonio da ide. Budući da se zajedno s našom odlučivala i sudbina Crnogoraca, njihov je predstavnik dr. Krivokapić zatražio da bude uključen u izaslanstvo, čemu je udovoljeno bez diskusije. Izaslanstvo su još bila dodijeljena dva viša glavnostožerna časnika. I sada preskačemo li dalje. Prošli smo opet kroz partizansko područje nakon kratkog objašnjenja sa stražarom. Stigavši u bugarsko zapovjedništvo, bili smo uvedeni u prostranu gostinsku sobu. Dočekali su nas i ljubazno primili dva bugarska dopukovnika, oba politički komesari. Sjeli smo za stol i bili počašćeni sirom i pivom. Založili smo malo i upustili se u razgovor. Glavna riječ vodi mlađi dopukovnik koji je, vidi se, odmah uvjereni komunist. Rekao nam je među ostalim da naš bijeg nema smisla, da moramo napustiti nadu neki preokret povoljan za nas, jer se kotač povijesti ne da vratiti natrag, te da nismo smjeli svojom propagandom navesti naš svijet da napušta zemlju, jer će pod novom vlašću naroda biti sasvim dobro. Ipak nije bilo uputno komplicirati naš delikatni položaj, upao sam mu u riječ, upozoriši ga da govori bez poznavanja stvari, jer nikakva propaganda ne bi mogla navesti toliko silno mnoštvo na tragični bijeg u nepoznato, prouzrokovan jedino partizanskim zlodjelima. Narod hrvatski imao je dovoljno prilike upoznati partizane i panično bježi stotina tisuća ljudi, žena i djece, rječito dokazuje u kakvom su se svijetu partizani predstavili. I dalje, on kaže ovo. Drugi je partizanski časnik šutio kad je prvi izišao da me informira o sastanku s nama, ova iskoristi priliku da nam se povjeri. Vidite, gospodine, ja nisam komunist, ja sam Bugarin i znam da moj narod ne voli bolševike, ali mi nemamo danas drugog izlaza nego s njima surađivati. Prihvatio sam položaj političkog komesara jer držim da je bolje da tu budem ja nego li kakav bolševik doveden iz Rusije. Čekali smo više od jednog sata, prvi se dopukovnik vraća u sobu i javlja nam da od uručene konferencije nema ništa, jer da engleski izaslanik koji je trebao stići iz Klagenfurta nije mogao biti na vrijeme obavješten. Konferencija se stoga odgađa za sutradan u isti dan. A na kraju šta je ovo šta o tome kaže Milan Basta. Oni su, još je važno možda i ovo pročitati, da su ovi Bugari tražili da snime to hrvatsko mnoštvo, pa oni kažu simpatični su, raspoloženi i razgovorljivi. Nije bilo kraja njihovim primjedbama punim čuđenja.
pa to je iselila pola Hrvatske, uskliknuo jedan. Smijemo li razgovarati s ljudima, smijemo li snimati, to pitaju ovi bugarski zapovjednici. Nema razloga da im se to spriječi. Snimali su marljivo skupine i pojedince i razgovarali cijelim putem. Govorio sam im o prijateljstvu Hrvata i Bugara, a o zajedničkim probicima koji nas povezuju. Oni se slažu s nama. Njihova je povijest izraz simpatije prema hrvatskom narodu. Došli su nas vidjeti kako bi mogli imati, ali bi mogli imati neprilike zbog toga. Izlažem im nadalje da smo mi miroljubiv narod koji teži samo za svojom slobodom, koji ne osvaja niti zauzima, nego se bori tek da se obrani od napadača. Da li ćete imati srca narediti svojim vojnicima, upitam iznenada, da pucaju u ovo nezaštićeno mnoštvo koje bježi samo zbog toga da se spasi od metka i noža Titovih ubojica. Iako im nije bilo ugodno odgovoriti, jedan od njih ipak je progunđao formulu koja je trebala zadovoljiti njihove vojničke savjesti. Gospodine pukovniče, mi smo vojnici i moramo izvršavati naloge pretpostavljenih kakvi god oni bili. E, sada basta u svojoj knjigi, rat je završio 7 dana kasnije, piše o sukobu sa bugarskim generalom. I on kaže ovako. Kaže, među bugarskim oficirima koji su pokušavali uprkos našoj zabrani voditi separatne pregovore, našao se i general Atanasov. Naši oficiri na Dravogradskom mostu obavijestili su ga o naredbi štaba divizije u vezi sa zabranom pregovora, ali se on ignorantski odnosio prema tom naređenju. Na njegove proteste jedan mu je naš komandir na kraju rekao da može ići prema ustaškim položajima, zapravo oni su ustaše smatrali sve one koji su se, sve Hrvate koji su se u to vrijeme našli tamo. I da ga kao savezničkog generala neće u tome ometati, ali da ni jedan neprijateljski parlamentarac ne može proći kroz naše položaje. Ukoliko dođe, mi ćemo im zabraniti silom oružje. U slučaju otpora ne odgovaramo za njihovu životnu bezbjednost. Upozoreni general se poslije ovoga trgnuo i nije pokazao namjeru da ide dalje, ali je ipak protestirao. O toj neugodnoj situaciji obaviješten sam telefonom s položaja kod Dravogradskog mosta. Rečeno mi je da je u pitanju bugarski general Atanasov Viktor, zamjenik komandanta i partijsko-politički rukovodilac prve bugarske armije. Bio sam iznenađen. Za Viktora sam saznao da još za vrijeme rata, dok sam se nalazio u 6. ličkoj diviziji 1. proletarskog korpusa u Bosni. Viktor se spustio padobranom u Bosansku krajinu, mislim 1943. godine, doletjevši iz Moskve u naš vrhovni štab da bi preko naše teritorije uhvatio vezu s partijskom organizacijom u Bugarskoj. Na naše iznenađenje, general Atanasov je poslije toga hladno izjavio da je njegovo mišljenje da bi se ustaše sigurnije Bugarima prije predali, jer s obzirom na zakrvavljenost u 4-godišnjoj borbi ne žele da se predaju jugoslavenskim partizanima. Kod njega su, reče, bili predstavnici ustaške glavne komande koji su izjavili da bi se Bugarima predali radije nego nam. Ustaše pristaju da odmah polože oružje ukoliko im se zagarantira da će njihovo ljudstvo biti pušteno u Austriji da bi se tamo predali Englezima i Amerikancima. Moglo bi se na to pristati, reče, jer je važno da borba prestane. Uostalom, vidjevši naše iznenađena i namrštena lica, rekao je nakon male pauze da bi ih Bugari mogli
razoružati, a mi poslije toga zarobiti. I sada dalje piše Bastor. Međutim, stav jednog dijela bugarskog partijskih rukovodilaca bio je također tada neprincipijelan i uzrok teškoća, što mi tada nismo sasvim shvatili. Čak je sukob s bugarskim generalom Atanasovom, članom Centralnog komiteta Bugarske komunističke partije, koji je sukob bio izrazito, s kojim je sukob bio izrazito političke prirode, nisam mogao shvatiti sve do 1948. godine i izlaska famozne rezolucije Informbirova u kojoj se negira revolucija koja se provodila u specifičnim uvjetima u Jugoslaviji. Basta se pita, jesu li Bugari davali ustašama savjete u proboju? Pored onoga što smo sami vidjeli i što nam je rekao Viktor, mi smo od slovenskih partizana i terenskih radnika također bili obaviješteni o tome da su Pavelićevi viši oficiri i generali prelazili Dravski most s bugarskim oficirima i išli na pregovore u bugarski štab. Bugari su koristili momenat kad nije bilo naših jačih snaga jer su došli u Dravograd dva dana prije nas. Naše snage koje su se tu nalazile i prije Bugara bile su previše malobrojne. I sada dalje Basta. Dolaskom naše divizije i zaposjedanjem svih mostova u Dravogradu prekinulo se to bršljanje bugarskih oficira koji su šetali između ustaške kolone i svojih položaja kao da je neprijateljstvo već prestalo. Bugari su se povukli nešto sjevernije od nas na austrijski teritorij, ostavivši neke svoje manje jedinice na spoju u Dravograd. Na kraju je došlo do spomenute teške epizode incidenta s generalom Viktorom, koji je i sam rekao za vrijeme posjeta našem štabu divizije da je vodio pregovore s ustaškim generalom. To sve piše Basta. A sada samo evo jedna mala epizoda od jednog preživjelog iz Blajburga, on se zove Šimun Crnjac, izdao jednu malu knjižicu, pjesme i zapisi, izdata 2005. godine u Zagrebu, i evo on piše kako se je spašen zapravo kao hrvatski ranjenik od strane Bugara. A kad su im dali partizani da ispune, kad su došli u Hrvatsku vojsku, jeli, on je to ispunio. Međutim, što se događalo dalje, evo ja ću pročitati, jeli, jer je bio određen u toj koloni za streljanje. Pregledali su da li su bili točno ispunjeni, to je ovi formulari koji su im dati. Zatim su nas utjerali ponovno u neku drugu sobu u kojoj smo dugo ostali. Nitko nam nije dolazio, niti nam je itko donosio jesti ni piti, nije bilo ni lijeko. Tri dana smo bili u takvom stanju. Svojim sam očima vidio da se jedan bacio na glavu kroz prozor i govorio s Bogom, braću, volim ovako, nego da me komunisti muče. Tih dana svašta je hrvatski vojnik preživljavao. Jednoga dana dođe neki transporter, zapravo velika konjska kola, istjeraju nas sve da idemo u kolo. Pratila su nas neka trojica naoružanih automata. Mislili smo da nas voze poubijati negdje po kraj Drave. I tako mi se vozimo i zadirkujemo između sebe govoreći da ćemo se braniti, tko može rukom, a tko zubima. Oni su to primijetili, onda nam se jedan obrati. Mi vas nećemo pobiti, mi smo Bugari. Iz svojih rusaka izvadili su 6 kruhova, a znamo, vi ste gladni. Lijepo odrezaše svakom jedan komad i dalje će, vi se nemojte ništa plašiti, mi vas vozimo na željezničku stanicu. Kad su nas
dovezli na željezničku stanicu, lijepo su nas skinuli s kola i rekli, vi tu sjedite, sad će doći Titovi oficiri i pitat vas gdje ste bili, na kojem mjestu. Vi im recite da ste bili dolje kod neke tvornice za preradu đubriva. Kad je bilo sunce na zalazu, na konjima došao neki oficir. Odmah zavikaše, gdje ste bando? Gdje ste bando bili? Mi smo im odgovorili da smo bili u gradu kod neke tvornice. Onda su rekli, onda su resko pitali, jeste li bili na Situ i Rešetu, to znači to ispitivanje. Kasnije sam saznao što je to značilo. Kada se smračilo, dotjerano je još mnogo zarobljenika i oni su kasnije zapravo bili uključeni u kolone smrti, ali su im spašeni životi, što bi sigurno bili, koje bi sigurno bili izgubili tom prigodom. Evo, ja želim završiti sa ovom malom čisto ljudskom notom kako ljudi izlagajući svoje vlastite živote u nemogućim okolnostima naprave nešto dobro da spase svoje bližnje. Hvala. Hvala gospodinu Belju. Ja bih sad zamolio Dijanu Gustavu da uzme završnu reč. Hvala. Poštovani dame i gospodo, smijem reći, dragi prijatelji, puno vam hvala što ste danas došli. Znam da je vrijeme tak podne baš i nezgodno, ali s obzirom na puno obaveza koje imamo dalje, jednostavno nismo mogli više odgađati ovo obilježavanje ove obljetnice. Zapravo ja moram prvo reći nekoliko riječi. U cijeloj ovoj priči meni se čini da sam ja najmanje zaslužna, jer tema je meni dao gospodin Ivanov, on je prepoznao, s obzirom da živi tu puno godina, on je prepoznao značaj te teme, on je prepoznao koliko će biti značajno da se obradi ta tema o hrvatsko-bugarskim odnosima za vrijeme i na kraju Drugog svjetskog rata, tako da mu ja sad još jednom puno zahvaljujem. Naravno, nije bilo moguće da ta knjiga vidi bijelo dana ako nije bila gospođa Katica Brajković, koja mi je puno pomogla. Vjerojatno sam je ljutila i ona je mene ljutila dok smo to radili, ali na kraju je dobro ispalo. Nikako ne bih mogla propustiti i ne zahvaliti doktoru Međimurcu, kojemu sam sigurno bila dosadna ponekad, jer sam perfekcionista pa sam inzistirala na jednu te istu po tisuću puta. Hvala vam i oprostite, doktor Međimurac. Naravno, puno su tu meni pomogli i Ante Beljo, i Stjepan Brajdić, i gospodin Vukovac. Ja ne znam, Vukovac, ne znam ko nije mi pomogao. Tako da ja smatram stvarno da ova knjiga nisam napisala... A, Krešo, oprosti, zaboravila sam i tebe. Na kraju, vidite, ja imam najmanje tu neki prst, vjerojatno, u ovoj knjizi. Ali morala sam svima zahvaliti. Ružice, hvala ti puno i tebi, oprosti. Stvarno, ja moram svima zahvaliti, nek se niko ne ljuti ako sam ga propustila. Zašto sam inzistirala da se danas obilježi ova obljetnica ove tragedije? Jer ljudi moji, ne možemo ići naprijed dok ne raščistimo sve što imamo iza sebe. Ne možemo, ljudi moji, početi pričati ili čitati jednu knjigu od stranice 30. Mi moramo prvo pročitati od 1. do 30. Pa da bismo mogli čitati dalje. I zato, s obzirom na to da sam ja Bugarka, a ovi ljudi koji tu vidite, jedva sam skupila ovih portreta, neki su vrlo stari, jednom čak nisam niti našla. Ovi ljudi su dočasnici bugarske vojske, a meni to puno znači. Da je kontraverza još veća. Oni su postali časnici bugarske antifašističke narodne vojske. Pardon, armije. Tako da, oni su ubijeni kao antifašisti. Eto.
nek mi je neko to uspori, ne može. Tako je. Oni su otišli u Sofiju 42. i 43. godine jer je tamo poslala njihova domovina da oni uče za časnike. Oni dvije godine nisu bili u Hrvatskoj, nisu mogli na bilo koji način sudjelovati u bilo koji zločin, ne zločin i šta još ne. I meni je već dojadilo da ja slušam kako se pakira ljudima koji nemaju blage veze s ratom, da su oni ratni zločinci, da su oni ustaši i ne znam šta još ne. Jesu ovi ljudi tu bili ustaši? Nisu. Stanko Marinov je sin bugarskih vratlara. On je rođen u Zagrebu, ali on je imao bugarsku krv. On je imao, dame i gospodu, 19 godina. On je ubijen samo 10 dana prije svog 20. rođenog dana. Pa svi smo mi tu majke i očevi. Ja neću dopustiti da se imena ovih ljude zaboravi ili bace ovak negdje tamo na neko smeće povijesti kao ljudi koji su poginuli. Upravo sam tu temu, zahvaljujući profesoru Šeparoviću, počela izlagati. Jer gospodin Ivanov kad je meni postavio taj zadatak, ja nisam znala tada baš kako krenuti, otkud krenuti. I upravo u tom trenutku je bio četvrti žrtvoslovni kongres, pa nekako je sve lakše išlo dalje i dalje. Ja sam poslije toga pisala tu knjigu Ratnici milosrđa, ali stalno me je vuklo na ovih mladića. Ja slobodno priznajem i zbog nekog sentimenta zbog ovog Stanka Marinova, a i ne samo zbog njega naravno, ali koliko ja pisala dalje o svemu, opet i uvijek sam se vraćala sudbini onih mladića jer ona je bila nepoznata do toliko kad su oni ubijeni i gdje točno. Razgovarala sam sa Savezom, da tako skraćeno kažem, jer to je neko dugačko ime, strašno, sa Savezom carskih časnika u Bugarskoj. To su njihovi kolegi. To su ljudi koji su spavali s Bugarima u istu sobu, u vojnom učilištu. Meni je žao da Damira tu nema, Jašarevića, mi smo bili sad u Sofiji, on je osobno vidio ta spavonica gdje su oni spavali zajedno. I naravno da su bugarski carski časnici rekli da će oni dati sve od sebe da se ta sudbina nekako dozna. Da oni isto nisu to prestali tražiti 60 godina i da nisu prestali pokušavati saznati što se dogodilo. Koliko sam ja više kopala u svemu tome, toliko teško je bilo, pa sam morala završiti knjigu i ja nisam imala vremena tada otići tražiti, a nisam znala nigdje. E tu mi je puno pomogao gospodin Vukojević, ja se još jednom zahvaljujem, jer mi je on uspio naći nekih podataka i tako sam ja po prvi put čula ime Banja Čiflik. Kad sam istraživala da li postoji takvo selo blizu Pirota ili negdje tamo, uspostavilo se da ljudi koji su skupljali podaci, a to je bilo pokojni Tomislav Stanišić, koji je nečak od Marijana Sebastijana, vidit ćete ga tu nekada, negdje. Gospodin Tomislav Stanišić je došao do te podatke svojim putem, ja ga ne mogu više pitati kako, ali ispostavilo se da takvo selo Banja Čiflik nema. I sad ja sam morala na temelju sve ostalo što sam saznala tražiti dalje jer nisam htjela odustati, međutim to je malo naša nacionalna crta bugarska, ne daj Bog da Bugar već odluči, onda teško ga možeš razuvjeriti. I sad našla sam na mapi, tamo na neku kartu, da postoji selo Barje Čiflik. Povezujući sve činjenice koje sam ja imala ili tamo, ja sam odlučila i tako napisala u knjizi da prema mom mišljenju
to je selu gdje su hrvatski časnici, Hrvati časnici bugarske vojske ubijeni. Ja ću stalno inzistirati, Hrvati do časnici bugarske vojske. Jer oni nisu stigli u Zagreb, njihovi činovi koji su oni dobili nisu zamijenjeni istovjetnim činovima ovdje. Što se je dogodilo recimo sa 20 časnika hrvatske vojske koji su bili na akademiji. Oni su se sretno vratili u 5. mjesecu 44. I imate u državnom arhivu podatke kako su njihovi činovi koji su dobili u Bugarskoj zamijenjeni sa hrvatskim. I oni su dobili svoje raspoređenje, jedan u Sisak, drugi tamo, ovamo. Sa ovim dečkima to nije slučaj. Oni su pobijeni kao dočasnici bugarske vojske. Kao što sam rekla, ja tada nažalost nisam imala mogućnost riješiti taj problem, nisam imala vremena i u rujnu mjesecu ove godine iskoristila sam par dana neki godišnji odmor, bila sam u Bugarskoj i bilo je dobro to što sam se vraćala autom. I sam rekla, e, ovoga puta ću ja tražiti ovo selo na lice mjesta. S obzirom na to da inače nemate tamo niti bus, niti vlak, niti bilo koji neki da možete otići. Možete otići pješice od Pirota nekoliko kilometra ili vlastitom autom. Međutim, malo sam se zbunila, pa lijevo, pa desno, pa podvožnjak, pa ne znam šta. I na kraju ulazim u milu neko selo, a nema tabli. Čim smo mi ušli u to selo, ja sam nekako u sebi osjetila neki strašni takav osjećaj komravci. Bila sam sigurna da je ovo selo, bar je Čiflik. Jer ja sam došla do zaključka da je pogrešno ispisano mjesto bar je Banja, bilo kako bilo. Naravno, to što vama mogu reći, to je izašlo u Bugarskoj, tu vidite preslika tog lista za koji, osim za televizije, ja radim sad i za ovaj list Telegraf, bugarski dnevni list. I tu imate na stranicu 13, ja sam sve to objavila, s obzirom da u Hrvatskoj nisam našla gdje to objaviti, a međutim, da vama pošteno priznam, nisam se baš niti trudila, jer sigurno Jutarnji neće to objaviti, pa zašto da se ja trudim uopće nekoga uvjerava da može to objaviti, kad ja imam gdje objaviti? Čitava stranica. Čitava stranica. Prije par dana sam ja bila na jedna promocija gdje je bio doktor Dežman iz Slovenije, koji znate da je predsjednik ove udruge, pardon, vladine komisije za ovih grobišta. I on je rekao nešto što se meni kočavao, zabilo u glavu, i smatram da je on potpuno u pravu. Bilo je pitanje o preprekama koji oni sad bi imali tamo za Hudu jamu i ne znam šta. I on je tak mirno i samouvjereno rekao, pa ak naša vlada stvara problem, mi ćemo onda pitanje internacionalizirati u Briselu. E, dragi moji, ja sam taj problem internacionalizirala i nastavit ću internacionalizirati, kad već Hrvati ne žele ništa o tome učiniti. Ili ne žele o tome pisati, mene to uopće ne zanima. Da, jednostavno, ja sada danas nisam poslala, vjerujte mi, niti jednu pozivnicu bilo kojem hrvatskom listu. Jer nema smisla. Štedit ću na papir. E sad, ja neću još puno duljiti, s obzirom da vrijeme je otišlo naprijed, samo ću vama reći. Ja sam našla svjedoci, ja ću ovo ipak na hrvatski napisat i nekako ćete vi doći do, da ne uđem sad ja u svim tim pojedinostima, nego samo mogu vama reći sljedeće. Ovi dragi meni momci, ubijeni su 10.10. Ja sam taj datum odabrala s obzirom na to da u Barje Čiflik imate spomen ploču, vidi se tu, gdje piše da je štab 13. srpskog korpusa bio u selo Barje Čiflik od 7. rujna do 10.10.44.
Ja mogu samo vama reći da 8.10. je počela Niška operacija. To je prva operacija u Drugom svjetskom ratu u kojoj sudjeluje bugarska vojska. Zašto prva? Jer Bugari do 1944. uopće nisu ratovali, iako su bili saveznici Njemački. Niko ih nije silio ići na ratištu, dok sad su bili prisiljeni ići na ratištu. 8.10. je počela prva operacija, Niška operacija, što znači da 8. najkasnije 7.10. Bugari koji su bili u Pirotu, oko Pirota i u Barječifli i u svim okolnim selima su morali krenuti prema Nišu. Iza njihovih leđa u to vrijeme, najvjerojatnije 9. jer postoji pismo načelnika Bugarskog vojnog učilišta, pukovnik Stojkov, gdje on sa datom 9. piše do generala Kirila Stančeva, zapovjednik druge bugarske armije, koji upravo je počeo, je pripremio Nišku operaciju, da šalje njima bugarski dočasnici, Hrvati, koji su izrazili želju uključiti se u tu operaciju. Sad ja neću komentirati da li su oni imali drugog izlaza ili ne. To sam u knjizi. Tako da, dragi moji, niko nije Hrvata izručivao, niko nije Hrvata tjerao, oni su morali sami odlučiti, jedan od njih je ostao u Sofiji i preživio, ali tu uopće nije bitno šta su Hrvati odlučili. Tu je bitno da su pobijeni 13 antifašista. Molim lijepo. Dočasnici Bugarske narodne armije. Jel neko može to usporiti? Ne može. I onda ja pitam, je li to antifašizam? Po meni nije. I zato ja sam rekla da ću i dalje taj problem internacionalizirati i istjerati do kraja. Međutim, završavam. Ljudi u ovo selo, bar je Čiflik, znaju. Ljudi iz ovog sela su meni potvrdili da su tamo došli vojnom kamionom 13 ustaša iz Bugarskog vojnog učilišta. Oni znaju gdje su oni pobijeni, ja nisam inzistirala dalje jer sam znala da mi niko neće to mjesto pokazati. Mene kao neka prolaznica tamo ili neka znatiželjna novinarka ili povjesničarka koja se raspitiva tu i tamo, ja sam čak sa jednog preživjelog, on kaže da je partizan, šta ja znam, možda i je bio. Znam ja kako se nekad mogu dokazati da li si bio partizan ili ne. Možda je čovjek tamo negdje šetao u šumi pa je onda stekao status partizana, nemam ništa protiv. Možda je bio i u borbama. Ali on meni je potvrdio da su zapravo oni tamo pobijeni indirektno, jer ja sam pitala kad su dovezeni ovi časnici u ovo selo. Zašto nema podataka da su ga oni napustili? Da li su tu negdje oko pobijeni? E, to je bilo, dragi moji, kraj njegove priče. On je odmah zaključio svoju ustu, samo je rekao, ja tada nisam bio u selu. Kad tada? Znači, kad su oni pobijeni. Ja nisam ga pitala kada su oni pobijeni ili da li je on bio u selu. Ja sam samo pitala je li se zna gdje su oni pobijeni, a on je rekao tada, to jest, kad su oni pobijeni, ja nisam bio u selu. I na kraju ću završiti samo sa još nešto. Mene ne zanima da li će hrvatska strana sad poduzeti neki koraka da pošalje službeno pismo institucijama u Srbiji, jer se već zna mjesto gdje su oni pobijeni i zna se poprilično siguran datum, jer 10. i ovi hrabri partizani koji su bili u 13. korpusu su krenuli poslije bugarske vojske. To je uopće scenarij koji je tako išao. Čim je bugarska vojska ušla na teritoriji dana bivše Jugoslavije, naprijed su išli Bugari, a partizani iza njih. Jer su ljudi hrabri pa moraju prvo vidjeti situaciju, snimiti na terenu šta se događa,
Pa kad Bugari oslobode neko selo ili grad, e onda partizani mogu ući tamo i slaviti. A kasnije ćemo pisati u jugoslavenskoj povijesti kako su partizani oslobodili to i to mjesto. Nekim bude, ja nemam ništa protiv, pogotovo posle 65 godina. Razgovarala sam sa pukovnikom Ruhčevim, predsjednik Saveza carskih časnika. On je meni obećao da neovisno o tome šta će hrvatske organizacije ili udruge poduzeti, hoće, neće, to nije naš problem, on je meni obećao da će Savez carskih časnika uputiti službeno pismo i tražiti podatke za mjesta i datum ubijanja ovih Hrvata, jer prvo 100% postoji informacija, jer ratni zapovjednik 13. srpskog korpusa je Crnogorac Ljube Vučković, koji je kasnije čak stigao do načelnika glavnog štaba JNA. Tako da on sa sigurnošću je obavijestio dalje, kad su oni krenuli posle bugarske vojske prema Nišu, da naravno taj teret nisu htjeli sa sobom ili šta će im njima, ovi ustaša, nego su ih pobili i napustili selo. I išli prema Nišu. Tako da pukovnik Ruhčev će pripremiti službeno pismo i uputiti institucijama u Srbiji. Kad stigne, jak stigne odgovor, gdje su točno oni, e onda ću ja taj odgovor opet predostaviti hrvatskim vlastima, pa ak netko želi, nek pokuša vratiti kosti u ovih ljudi ovdje, ak ne, oni su već tamo 65 godina, pa valjda bi mogli još toliko. I na kraju, zašto sve to je neophodno i zašto ja na to inzistiram? Jer onaj koji ne poznaje povijest, koji ne čuva svoju povijest, on svoji pogrešaka ponavlja. I ja ću vama dokazati da je to tako. Samo sa jednom rečenicom. Prije određeno vrijeme dobila sam vrlo bitnu stvar, koja vi sigurno znate, ja nisam sada otkrila Ameriku. To je bijela knjiga koja je vlada NDH tiskala krajem 1941. gdje su popisani svi zločini partizana i četnika protiv civilnog hrvatskog stanovništva. To je službeni dokumenat, ima puno svjedočanstva unutra, neću o tome, nije to tema. Ali, na strana 94 te bijele knjige, ja ću pročitati samo naslov, piše sljedeće. Krvoprolića u Srebrenici i okolici za vrijeme četničko-komunističke vladavine. Jel se neko čudi uopće o tome što se dogodilo u Srebrenici 95. Ja? Ne. Jer onaj ko nije kaznio krivce, onaj koji nije istjerao povijest na čisto, naravno da krivci znaju da mogu to ponavljati do nedogled. I ja sam bila u subotu sa ženama iz Srebrenice, koji su, išla sam na motel Plitvice, i Muniri rekla da želim joj svu sreću na ovom svijetu, da se ona meni ne ljuti, ali ne očekujem da će ratni zločinci odgovarati, jer nisu baš oni odgovarali puno i poslije Drugog svjetskog rata. A neću uopće otvarati da nisu odgovarali oni ratni zločinci koji su bili na strani pobjednika. Nažalost, ja nisam mogla ovo tada fotokopirati i njoj dati, ali ljudi, ako se čita povijest, onda se zna. I međutim, ja uopće nisam iznenađena, ovdje ima vrlo cijenjeni od mene branitelji hrvatski, koji će sad potvrditi da tamo gdje su četnici i partizani radili zločini za vrijeme Drugog svjetskog rata, na istim mjestima 91. su radili. Pakrac, ne znam, je li tako? S time ja završavam. Hvala na pažnju.